Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate Glas domovine, emisiju o Hrvatima u svijetu u kojoj danas donosimo. Novi izazovi za hrvatske katoličke misije u svijetu, priča iz Frankfurta. Suradnja Dubrovnika i Kotora u borbi protiv negativnih utjecaja turizma. Kako izgleda život na Salašu na sjeveru Bačke, priča obitelji Kuntić. Tko su polaznici Austrijske akademije vina i kakva su vina gradišćanskih Hrvata. Umjetnici iz hrvatskih zajednica u Sloveniji i Makedoniji predstavili se u Matici iseljenika. Hrvatska katolička župa u Frankfurtu na Majni jedna je od najvećih naših župa u Njemačkoj. Osnovana je 60. godina na poticaj kardinala Franje Šepera, koji je osjetio da doseljenicima trebaju svećenici kako bi se brinuli za njihov duhovni život, pružili im utjehu i pomogli da se snađu u tuđini. S vremenom župne su prostorije postale mjesto druženja, veselja, a uključuje se i sve više mladih. Zapravo, nema dana da se nešto ne događa u župnome centru. Silvija Trnčević. Djelić domovine na broju 27 mirne Frankfurtske ulice Nidenau. Hrvatskim katoličkim centrom širi se miris netom pripremljenih slastica, žamor djece i roditelja. Prvi je dan vjeronauka. Jedni su praznici odavno završili. Otkud si ti, Rebeka? Iz Slavonije. Slavonka? Da. A uvijek tako prst žuvačiš? Ja sam nervozna. Zašto si nervozna, Rebeka? Prvi put da vidim kameru. A ideš na vjeronauku ovdje? Da. Super je. Njemi su na početku baš onako dale, jer htio sam se još malo tam igrati i tako, ali lijepo je ovdje. Vjeronauke imamo jednom u tjednu, imamo subotom i petkom. Ono možemo birat i ja, tako. Meni iskreno, ja sam jako uživala ići ovdje na vjeronauke, jer su naša djeca i naši svećenici. I sve jednostavno hrvatska župa, tako da mi je jako lijepo. Imate me naučila biti u kući, čistiti, kuvati, a čača biti baš naša prava domatinka, domaćica. A to onda isto? Ma je, ali opet. Možemo zajedno učimo nešto o vjeronauku, o Bogu i zajedno možemo na hrvatski, više učimo hrvatski zajedno. Hrvatski centar vikendom ne pohode samo djeca iz Frankfurta, nego i okolnih mjesta. To su polaznici vjeronauka svih. Ove godine 600 je upisanih. Mnogo, mnogo više nego prošle godine. Svakako je činjenica jedna da nas je sve manje u domovini, a više ovamo izvan domovine. Posebno u zadnje vrijeme, zbog ovih ekonomske situacije, se vidi da po cijele obitelji dolaze ovamo u Njemačku i po Europi svakdje vada, tako i ovdje u Frankfurt. Zato i danas Hrvatski katolički centar od pomoći ne samo drugom, trećem. Proteklih 20 mjeseci u Frankfurt je iz Hrvatske stiglo 100 novih, mahom mladih obitelji. Među njima i Davidova. Pa, bilo je onako malo zastrašujuće. Kad sam došao tu, govorio sam oći stalno nazad za Hrvatsku. Nisam se navik, ovdje je veliki grad, a ja sam bio isto u velikom gradu, ali ne na tolikom, ali navikao sam se jako. Svi je ljut malo na mamu i tatu kada ste te doveli ovdje? Pa, nisam i... Kad sam ovdje došao, primijetio sam da je ovdje bolje, da se ovdje bolje može živjeti, zato što ovdje ima više ljudi, znači iz Hrvatske idu više za Njemačku ili ne znam sad. Nemam brata ili sestru, ali volio bi imati, ali imam prijatelje i to mi je isto dosta. Kako ja radim sa rukometom, više treniram nego izlazim vanka s prijateljima, više sam u sportu pa tako. Pa, na Hrvatske sanjam. I što najčešće sanjaš? Pa, more, Zagreb za Božić je jako lijepo, na trgu pogotovo, sve ukićeno i da, dosta mi fali. Onda uvijek za Božić sam u Zagrebu i onda, da, jako mi je lijepo i sviđa mi se jako Zagrebu, tako da mi dosta fali. Svjestan je fra Željko globaliziranog svijeta i opasnosti da mladi zaborave tko su i odakle su, da zaborave svoj vjerski i nacionalni identitet, jezik. Vjerujem da ima jedan mali dio i našega tu rada i truda i koji ulažemo tu, ali dobre je to stvar vjernika i tu ljudi svi koji žive i osjećaju i
vjerski, a i nacionalno, da su zapravo tu vezani uz Hrvate i uz crkvu. To zajedništvo je meni jako puno mi znači u duhovnom smislu, ali i u prijateljstvu. Normalno, našao sam nove prijatelje i sve ostalo što mogu pružiti u toj zajednici. Tu dođemo zajedno, tu se družimo, tu izmijenimo iskustva, sjednemo, imamo malo vremena jedno za drugo. Ako nam je potrebno jedan savjet, tu znamo kome se možemo obratiti. Tako da za mene osobno to puno znači. I želim donijeti svoj osobni prilog u župu i u zajednički župni život. Ne prođe ni sad da se u Hrvatskom katoličkom centru, za koji domaćini onako usput kažu da je nakon obnove jedan od najljepših u Njemačkoj, nešto ne događa. Vjeronauk, glazbene i pjevačke probe, tečajevi. Dodaju li se tome i redovita misna slavlja u 6 gradskih crkava, 50.000 Hrvata u Frankfurtu na Majni zasigurno neće zaboraviti korijene.